Uvijek kad čovjek dođe i kaže, kao, sad sam u nekim godinama, pa te pita koliko imaš godina, ja kažem 29, ok ti imaš godina. Mislim, jako je taj, uh, ta ideja o tome da, kao, mamaci, sad možeš, sad ovo, sad ono, jako nas je to, ja mislim, uh, uh, kako bih rekao, uh, obavilo i onda uh, se mi koji imamo malo godina, nemamo pravo ni osjećati ovak, ni onak, a, a uh, moje mišljenje je da djeca prije 50 godina i djeca sad su toliko napadnutija sa svih strana da se moraju nositi sa puno više stvari ovoga odjednom da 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 nije isto, nije isto kao prije. Ovi koji su sada stariji koji imaju te godine mislim da moraju probati razumjeti da i mi koji imamo možda manje godina smo izloženi puno više stvari u puno kraćem roku i to nas može doista ono i, i, i pogađati i mučiti i, i, i na neki način dovodit u situaciju u kojoj možda bi trebali razgovarati s nekim možda bi trebali a, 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 pitati za, za savjet odnosno pitati za pomoć jer a, ja uvijek nekako volim misli da sam ja ono tri koraka ispred nekog ne znam, ispred nekog um, momenta u kojem ja pitam za pomoć, u kojem idem razgovarati s nekim o tome, ali e, mislim da je baš to pokazatelj toga da bi ja možda trebao raditi na tome i da bi trebao eventualno s nekim razgovarati, jer do sada nisam e, imao to iskustvo, ali sam osjetio kad god bi razgovarao s nekim ko... E, o tome ko bi onda me poslušao i dao mi nekakav konstruktivni predlog, da mi je to doista olakšalo jer sam shvatio da nem nisam sam u tome kako se osjećam, nem, sam taj razgovor i to izgovaranje tih stvari koje te muče doista mijenjaju to kako se osjećaš i kako dalje se onda ponašaš u, u svojem životu i mislim da je vrlo bitno da ljudi osvijeste to da nisam dobro i nije mi dobro i ne osjećam se dobro, nisam zadovoljan sa svojim poslom, sa svojim životom, sa ovim, sa onim i kako to mogu promijeniti i da trebaju razgovarati o tome sa sobom, naravno da je teško doći nekom reći čuj nisam dobro, ali probaj sa sobom vidjeti zašto nisam dobro, nisam dobro jer ovo je ovo i ono, a onda probaj nekako to staviti u nekakvu ne znam, zamotaj to u nešto što misliš da možeš nekom reći, pa reci, pa vidi, dok u to ide, pa se otvori, otvaraj se i ono, komuniciraj s ljudima jer na taj način ćeš doći do neke promjene. Do, u, potiskivanju i u nekom zadržavanju sigurno neće doći promjen, da pa će doći do toga da ćeš sve više i više nekako, kako bi rekao, miriti se stvarima koje ti ne, ne, odgovaraju i ćeš sve više i više u sebe. Mislim, govorim to iz iskustva, stvarno mislim da ono, ja, ja uvijek volim reći da volim svoj posao najviše na svijetu i obožavam ga raditi. A s druge strane, nekad mislim da sam apsolutno fulao apsolutno sve u svojem životu. Doslovno, što se tiče tog profesionalnog dijela života. Da jednostavno, sam trebao studirati sve prije nego, nego glumu. I onda opet se probudim sljedeći dan, mislim da je, da je ovo s čim se bavim najbolji posao na svijetu. I jako je nekak u tim trenucima a, a, tog propitkivanja jako je ono, bit, e, bitno biti ok s tim I, i ok sa sobom da si u problemu i da si nezadovoljan jer smo svi <laughs> svi smo nezadovoljni e, e, neki više neki manje e, neki češće neki rijeđe, ali nezadovoljni smo radimo na tome razgovaramo o tome i na taj način onda e, idemo u nekom boljem smjeru